Bismillahirrahmanirrahim. Poštovane sestre, draga braćo, cijenjeni prijatelji, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mir i spas Božji neka je sa vama. Nekada činimo lijepe i velike stvari, ali imamo osjećaj da to nije to. Nismo zadovoljni s onim što smo učinili. A nekada učinimo malu stvar, ali iskreno i iz duše i osjećamo se sretni i ispunjeni. Tako mislimo jer mnoge stvari ne vidimo i ne primjećujemo, ali ih osjećamo. Posmatrajući djeda kako svaki dan čita Kur'an, unuk ga je upitao: "Djede, trudim se čitati Kur'an baš kao i ti, ali ga ne razumijem. A ono što razumijem zaboravim čim zatvorim knjigu. Šta je dobro u čitanju Kur'ana?" Djed ga pogleda i reče: "Uzmi ovu korpu za ugalj i idi do rijeke i donesi mi u njoj vode." Dječak učini kako mu je rečeno. Iznova i iznova je odlazio do rijeke kako bi uradio zadatak, ali nije uspijevao. Sva bi voda iscurila prije nego što bi došao do kući. Na kraju odusta rekavši: "Djede, ovo je beskorisno." Djed pogleda unuka i reče: "Ti misliš da je beskorisno? Pogledaj korpu." Dječak pogleda i shvati da je korpa za ugalj drugačija. Od stare prljave korpe za ugalj pretvorena je u čistu, skoro neprepoznatljivu i iz polja i iznutra. Sine moj, to je ono što se dešava kada čitaš Kur'an. Ti možda ne razumiješ ili ne zapamtiš sve, ali kada čitaš, ti ćeš se promijeniti s polja i iznutra. Priča nam Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da je putem naišao neki čovjek i na njemu vidio granu koja smeta prolaznicima, te reče: "Tako me Allaha uklonit ću je kako ne bi smetala ljudima." Pa je uveden zbog toga u džennet. Ta mala grančica na putu koju je sklonio učinila ga je boljim čovjekom i stanovnikom dženneta. Dragi brate, poštovana sestro, cijenjeni prijatelju, svugdje i uvijek nastoji biti koristan. Traži priliku da učiniš dobro i ne odlaži je za sutra. Ne podcjenjuj nijedno dobro djelo, makar ono bilo kao atomska čestica malo. Zasigurno ćeš ga vidjeti na sudnjem danu. Nabrajajući ogranke imana, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ih je 70 i nekoliko, a među njima je spomenuo i uklanjanje s puta onoga što smeta ljudima. Nakon što je nekoliko dana nije vidio, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je upitao za ženu koju je redovno susretao u Medinskoj džamiji. Upitavši ashabe za nju, saznade da je preselila na ahiret. Ne biješe zadovoljan što ga u smrti njenoj ne obavijestiše, jer joj htjede klanjati dženazu i ashabima reče da ju je vidio u džennetu. A tamo u vječni ahiretski užitak stiže samo zato što je brala trunje po džamiji. To bijaše njena mjera dobročinstva. Ona nije mogla više. Dragi brate, poštovana sestro, cijenjeni prijatelji, dužan si da se u granicama svojih mogućnosti angažuješ na putu dobra i da tako oba svijeta stekneš, dunjalučku sreću i ahiretski spas. Jedne prilike je kod Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem došla jedna grupa siromaha i poželila mu se da bogati muslimani odnesoše sve sevape. Klanjaju kao i oni i poste, ali imaju i metak i njime podupiru korisne aktivnosti i pomažu druge, te postižu sevape koji njima nisu dostupni. Na to im je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao:
a zar i vama nije dato da postignete slične sevabe? Pa jedno izgovoreno subhanallah je sadaka, i jedno alhamdulillah je sadaka, i jedno Allahu ekber je sadaka. Dragi brate, poštovana sestro, cijenjeni prijatelju, iako možda ne razumiješ zašto i kako, ali i osmijeh je dobro djelo, i lijepa riječ je dobro djelo, i biti iskren i pošten je dobro djelo, i tražiti halala od drugog je dobro djelo, biti pravedan i skroman je također dobro djelo. I svugdje tu, u tim djelima, u tim malim, sitnim djelima, naći ćeš svoga gospodara. Uzvišeni Allah će ti na sudnjem danu reći: o čovječe, bija bolestan, a ti me ne obiđe. O moj gospodaru, reći ćeš, kako da te obiđem kad si ti gospodar svih svjetova? A zar nisi saznao da se taj i taj moj rob razbolio, pa ga ti ne obiđe? Zar nisi znao da si ga obišao da bi i mene kod njega našao? O čovječe, ja od tebe zatražim hrane, a ti me ne nahrani. Gospodaru moj, kako da te nahranim kad si ti gospodar svih svjetova? Reći ćeš. O čovječe, da si nahranio gladnog, nahranio bi mene. Zatražio sam da me napojiš, pa me ti ne napoji. Kako da te napojim, gospodar moj, kad si ti gospodar svih svjetova? Reći ćeš. Od tebe da ga napojiš tražio jedan moj rob, pa ga ti ne napoji. A da si ga napojio, to bi kod mene našao. Nije li uzvišeni Allah u suri Al-Muzamil u 20. ajetu rekao: a dobro koje za sebe unaprijed osigurate, naći ćete kod Allaha još većim i dobit ćete još veću nagradu. I oprosta od Allaha tražite, Allah zbilja prašta i samilostan. O Allahu, oprosti nam naše prijestupe i uputi nas na dobra djela. Učini nas korisnim kako sebi, tako i svima onima koji našu pomoć trebaju. Eto, draga braćo, poštovane sestre, cijenjeni prijatelji, ostanite mi živi, zdravi i u veselju. Do narednog petka, ako Bog da, sve vas mahsus salamio. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.